Predsjedništvo HDZ-a jednoglasno je potvrdilo Andriju Hebranga kao svog predsjedničkog kandidata. HDZ je tako demantirao glasine da bi Vidošević mogao biti kandidat najjače hrvatske stranke. Hebrang je najavio kako će se kao budući predsjednik države baviti programom koji očekuje Hrvatsku kroz pristupanje Europskoj uniji. Istaknuo je da će njegov slogan s kojim će krenuti u predsjedničku utrku biti za Europsku i ponosnu Hrvatsku. Automobil bomba eksplodirao je jutros oko 4.30 ispred sjedišta paravojne civilne garde u gradu Burgosu na sjeveru Španjolske. 46 osoba je lakše ozlijeđeno, uglavnom od krhotina stakla i komada fasade. Agencije javljaju, pozivajući se na policijska izvješća, da je eksplozija dijelo baskijske separatističke skupine ETE. Posljednji teroristički napad s kojim se povezuje ETU je ubojstvo policijskog inspektora autobombom u Bilbao prošlog mjeseca. Oko 140 iranskih prosvjednika uhićenih za vrijeme demonstracija nakon predsjedničkih izbora u Iranu pušteni su iz zatvora Evin. Iranski vrhovni vođa Ajatolah Ali Khamenei naredio je zatvaranje jedne zatvorske jedinice jer nije čuvala prava zatvorenika. Analitičari tvrde kako ovaj potez govori o pritisku na iranske vođe zbog zatvorenih prosvjednika, no ne vjeruju u milost za njih bez obzira na ogorčenost njihovih rođaka koji su očajni jer žele biti sa svojim voljenima. Na ovogodišnjoj izložbi dinosaura u Japanu, japanski je proizvođač kamera Canon omogućio posjetiteljima jedinstveni doživljaj. Putem specijalnih naprava koje nalikuju na futurističke naočale iz filmova, posjetitelji mogu uživati u promatranju tiranosaura Rexa i ostalih prahistorijskih bića. Nova tehnologija koja stvara novi pogled na realnost veoma je popularna među najmlađima koji uživaju u promatranju stvorenja izumrlih prije više od 60 milijuna godina.